sreća, ne mogu reći da je sreća, znanje i neznanje protivnika definitivno se isplatilo. Ovdje imamo i našu štetiš... legendarna kartica iz Balon Challenge-a! Nevjerojatno! Nevjerojatno, nevjerojatno! Ovo je bolesno. Veliki pozdrav ekipa i dobrodošli u novu epizodu Private Molestera. Evo, nakon velikog turnira u Valiansu, nakon posjete Mox Ridera, svakako će tu biti vlog, budete i sami vidjeli, danas ću početi raditi na tom videu. Puno hvala Valiansu još jednom na 10k i moram se zahvaliti svima vama koji ste dali veliku podršku. Community nam raste definitivno, to smo zahvalni svima vama koji nas pratite, zbog toga što evo u mogućnosti smo napraviti ovakve turnire i onda poslije toga bracket turnir od $100. Biće još toga, naime kroz 2-3 tjedna ponovo novi turnir, tako da budemo vidjeli ko će taj turnir osvojiti. Ali kao što sam rekao, ono stvarno divno ponašanje na chatu svakako govori o zapravo svima vama koji ste došli na live stream i svakako nadam se da će nas biti što više sljedeći put na tom novom live streamu, odnosno Adria Championship Series broj 5. Budemo vidjeli, ja ću sigurno staviti najavu videa kada ćemo ići. Sa Moxom je bilo fantastično, to ćete i sve vidjeti. Veliki pozdrav za Mox Ridera. A evo, mi danas imamo Balloon Challenge, odnosno Balloon Challenge koji završava za 21 sat. 10 gameova je entry, znači 6 pobjeda i to 3 balona. Definitivno se isplati svima vama koji koristite ovaj... ne deck, nego zapravo koji koristite balončić. Ja ga osobno ne koristim, ali svakako budemo odigrali nekakav challenge sa njim. Većina ekipe vidio sam da radi na Lava Loon deku, tako da vjerujem da ćemo i mi to napraviti. Sad nisam siguran točno još koji. Ovdje imamo Lava, Minione, Archere, Fireball. Ovo isto nije loše, 4.4 dek, ok. Heal spell sa Night Witch, ja mislim da Night Witch ću uzeti u ovo, je fantastičan deck, ovaj deck mi se čak i sviđa. Deck sa Night Witch ću isto napraviti ponovno, zato što, možda je čak ladder deck, zato što mi je Night Witch u shopu, a vjerujem da ću je uzet, to će biti jedan od narednih videa, ali nisam još 100% siguran, tako da možda ovaj i toga ne bude, ali budemo vidjeli zapravo što nam ovaj challenge može zapravo donijeti. Ja ću ovdje nasumično birat deck, pa onda koji nam da. Ne znam da li ima ovdje Lava 3 Masks, ovaj je jako skup deck. Ovaj je jako skup deck. Mortar Balon, to nećemo. Golem Lava, čovječe, ovo je brutalan deck. Možda preskup, da. Ovdje nemamo pak trupa, jedina trupa koja nam je za air je Baby Dragon. To nije nikako dobro. Ovo mi se čini zanimljivo. Ovo mi se čini jako zanimljiv deck. Ajmo probati sa ovim deckom 3.9, ima Tombstone, ima čak i Clone Spell. Ajmo probati sa klonom, pa kut puklo da puklo. Ja ću uvijek ove challenge raditi nasumično, neću stavljati svoj deck, jer nekak mi to nije zanimljivo. Ovo je ipak nešto na drugom nivou. Ja ću ovdje ovako ići Battlerem, ovo. Baby Dragon. Da li će ovdje biti... Ne, ovdje on definitivno je u prednosti. 266, dobro. Ali mi imamo sada Inferno Tower, da li će ovdje stići na Witch? Neće. Šteta za Witch. Ovdje nam ode kula. Ali ono što ću ja napraviti jest balon. Ovdje je Night Witch, dobro. Da li ide klon? Ajde klon! Ide klon. I ide balon, odlično. Deploya se balon na lijevu stranu, sasvim solidno 666 i onda na kraju još balon odnosni 394. Super, super napad. Nije loš deck, ali kažem, bojim se jedino, a pogotovo ako lava dođe, ovdje ćemo Tombstone. On je iskoristio previše sad eliksira.
išao na prediction od loga i definitivno mu to nije pomoglo. Ja ću ovdje pustiti iza na, ovo, odnosno Witch. Ostavit ćemo vješticu sa desne strane, neka krene, tako da mi možemo graditi naš prvi push, odnosno ovaj push ovdje. Da li ćemo tu Baby Dragon, mene isključivo zanima šta on još ima. Jer mislim da nije pokazao sve svoje karte. Opa, ok, ovdje je Inferno Tower. Solidno, mislim da ćemo ovdje čak past desna kula, da. Ovdje ćemo Clone drapit. I sada imamo brutalan napad sa vješticom, sa barbarijanima. Nisam siguran da će on ovdje preživjeti, ipak je 850, dobro, nije loše. Ovdje ćemo staviti Tombstone, ponovo vješticu. Idemo sa Baby Dragon. Solidna obrana. Idemo u napad još. Jako čudan dek lik koristi ovdje. Možda i on nasumično išao, ali nisam siguran. I tu je naš 3 crown za početak. Well played mu moramo dati. Onaj prvi napad mu je bio solidan jer nisam imao više eliksira kada sam krenuo na desnu stranu. Ali ovdje smo ga razvalili. Ovdje je 3 crown i prva pobjeda. Idemo sada, nadam se, i na drugu. Ako nešto ne bude štimao dek, ja ću ga svakako promijeniti. Jer evo, čekam da se nađem sa Lava Loon dekom. Najčešće ekipa igra sa Lava Loon ovdje. Ali budemo vidjeli kako ćemo se mi snaći. Da li ćemo ovdje iskoristiti prvo ili nećemo. Okay, ajmo ovdje vješticu prvo. Pošto on već postavio. Da, evo Lava Loon. Znači ovdje Baby Dragon. Nažalost, nemam ovdje sada, evo ga, Inferno, dobro. Odličan lock. Ovdje će vještica trebati barem počistiti većinu ovih malih lava puffsa. I mi sad imamo stvarno brutalan napad. Šteta što nemam još za clone, da je double elixir, onda bi bilo brutalno. Ali možda možemo tu, nisam stigao. A je, ipak je i Baby Dragon je živ. Kakav napad ovdje. Sa desne strane, ovdje pada kula Ghost. Da, ovdje se on smije, well played moramo staviti. Samo malo. Ovdje ćemo staviti Baby Dragona, zato što nije zapravo niti dotaknuo našu... niti jednu zapravo kulu nije dotaknuo. Ovdje ćemo krenuti sa Witch. Mislim da nije očekivao. Ovaj deck stvarno nepredvidiv, niko ne očekuje Battle Ram Clone sa vješticom. A vještica stvarno dobra counter kartica za Lava Puffse. Tako da budemo vidjeli, ovdje ćemo ovako ići balon. I ovdje ćemo staviti Inferno Tower. Ima tornado, jako čudno. A ako nema executionera, jako čudan deck. Ovdje će se on spasiti. Da li će balon, i mislim da će balon napraviti damage, da. I to solidan damage. Ok. Budemo sad pričekali malo da dobijemo eliksira, barem 10, ok. Ovdje ćemo Fire Spirit raspodijeliti, jer sad bi trebao graditi svoj napad. Ovdje ćemo Tombstone. Ovdje ćemo vješticu. Baby Dragon. On je minera postavio možda malo kasno. Stvarno fantastična vještica, iako Baby Dragon, njegov zapravo veliki damage radi nad nama. Ovdje ćemo ovako, ovdje ćemo Tombstone, ovdje ćemo vješticu. Sad se možemo definitivno samo braniti i ovdje smo pobjedili, još 27 sekundi. Ali ja neću se samo braniti, ja ću ovdje čekati malo eliksira, ovdje ćemo pustiti balon, Battle Ram i svakako Clone. Ovdje Tombstone, bolesno, znači ovo je toliko dobar napad. 642 je ostalo na lijevoj strani i to je good game za nas. Drugi je pao, ok. Stvarno solidan deck, evo nisam očekivao da će ovako biti dobar, ali imamo dosta counter kartica i za lavu i za balon. Zapravo Baby Dragon radi stvarno čuda, ovdje je prva nagrada. Ja inače da mogu na level 6, ali još nisam uopće napravio nekakav deck sa balonom, ne igram sa njim, iako je stvarno fantastična kartica. Da li će ovo biti prva prepreka za nas, good luck. Da li će ovo biti prva prepreka ovaj Kinez za nas, to ćemo još tek vidjeti.
da vidimo šta će on odigrat. On neće ništa igrat, ništa, onda idemo mi. Idemo Fire Spirits Battle Ram. On ovdje će biti problema. Doom, odlično, barem se konektao. Barem se konektao naš... Ovdje ćemo Baby Dragon. Odlično, Lumberjacka smo se riješili. E sad, pitanje je šta on još ima. Da, ovdje ćemo Inferno Tower. Loka će se, Loka će se Mega Minion na našu kulu 2018. Šteta. Mi ćemo ovako početi sa vješticom i gradit ćemo naš napad sada. Ja ovdje nemam Fireball da riješim ovu ekipu, ali budemo vidjeli kako ćemo proći. Ovdje ćemo Battle Ram. Šteta što se vještica nije lokala na... Ali dobro, nema veze. Odlično, Darta. Meni najbitnije da Darta riješim, jer Dart je definitivno jedna od kartica koja totalno živcira u igrici. Ali imam osjećaj kao da nešto nije pokazao još ovaj naš Kinez. Nisam siguran da li sam točno ili ne, ali ovdje ćemo vješticu. Mislim da će on opet Fireball. Ok, ajmo ovako. Imamo Battle Ram. I idemo Clone. A, ima Tornado, ok. Ok, sad znamo šta koristi. Vještica. Baby Dragon. Ne mogu vjerovati da će se lokat još balon. Ovdje možemo... Gadno bi ovdje moglo biti. Ajde Battle Ram. I Battle Ram će se... A, neće se konektat, nevjerojatno. Ovo je stvarno bilo well played od njega. Da li imamo 330? Da, ovdje je sad problem što ja nemam apsolutno ništa za dovršiti naš posao. I ja mislim da je to good game za njega, ali... Ovdje ćemo Clone. Nije se klonirala vještica, nažalost. Mislim da je to good game za njega. Ovo je stvarno bilo blizu. Ili... ne mogu vjerovat, čovječe, kakav game. Kakav game, ljudi moji. Ovo je stvarno bilo ludnica. Ovo je stvarno bila ludnica. Ne mogu vjerovat. Šteta što sad nemam clone spell ovdje da roknemo lika. Ali ovo je bilo stvarno ludo. Ovdje ćemo Baby Dragon. Isto tako ćemo klonirati sve. Idemo ovdje sa Fire Spiritima. Jako loš potez. Ovdje sam previše eliksira izgubio. Da li će doći balon? Ajde, barem jedan udarac, to je nešto. Ovdje ćemo Inferno Tower. Isto tako ćemo tu Tombstone. Ne. Previše sam eliksira i tu šteta. Kakav game je ovo bio, ovo je stvarno well played. Je, yeah, good game, good game. Kakav, on je mene, znači, 3 firebola iskoristio, to je otprilike nekih 700 i više, čak hit pointa na mojoj kuli, šteta. Možda nisam vješticu trebao više stavljati iza nego napred, a sa balonom kretati od zada. Ali dobro, nema veze, stvarno odličan, odličan game. Ovdje ćemo Inferno Tower. Sada ćemo pričekati da vidimo. On zap koristi bez veze. Barem po meni. Ovdje ćemo ovako ići. Battle Ram. Ide. Battle Ram će se jedan konekta. Da. Kakav damage ovdje. Fantastičan damage. Ovdje ćemo ići vještica. Ovdje ćemo Tombstone. Sad
samo da se riješimo peke i to će biti dobro za nas. Ovdje će biti jedan hit na našoj desnoj kuli, sasvim solidno. Ali teško će ovdje biti protiv ovog deka, moramo se stvarno paziti šta će lik iskoristiti, ovdje ćemo ponovo Inferno Tower, mislim da on loše odigrava, ali ako bude zap opet bit će solidna. Kako lik loše igra, to nisu istine, znači moramo sad definitivno krenuti sa Betleremom. Da li on ima tu dovoljno eliksira, nema ili ima, sada ćemo ovako fire, ali mislim da je to to. Da, mislim da je to to. Još ćemo roknuti ove fire spirite i tu je jedna kula dolje. Ovdje ćemo baby dragon. Sasvim solidno, on mora se sad prebaciti na lijevu stranu po meni. Ali budemo vidjeli šta će Vurik, Muda, Sombor, jako dugačko ime, ne mogu vjerati da tako dugo može se staviti i ime da bude. Ovdje ćemo se sad bazirati na lijevu stranu pošto on kreće na svoj push. Da, ima je, naravno da ima executionera, gdje bi on bio da nema executionera. Ovdje ćemo staviti ovako. Baby dragon. Ovdje ćemo Battlerem. Da, Battlerem moram iskoristiti. Sasvim solidna obrana, ovdje ćemo Tombstone ponovo. Radimo, samo se moramo obraniti, znači ništa drugo nego samo obrana. Ovdje ćemo Inferno Tower, ne, Inferno Tower sam trebao sasvim drugačije postaviti. Ali ni ovo nije loše, ovdje moramo se obraniti sa Baby Dragon. Ja mislim da je to GG za nas, good game. 12 sekundi do kraja. Ok, to je naša treća pobjeda, sasvim solidno sa ovim dekom koji je evo, nažalost onaj Kinez je prekinuo niz, ali jedna od boljih bitki stvarno moram priznati koju sam igrao, da je išlo u produžetke. Šteti što ga nisam maznuo odmah, ali evo, to se isto dešava. 3 od 6, znači još 3 pobjede nam fale. Da vidimo šta možemo mi napraviti. Da li ćemo osvojiti ovaj challenge? Ja vjerujem da budemo, Emin Talha. Da vidimo šta Emin kaže. Ja ću ovdje, neću ovdje, ćemo Tumsta, okej. Okay. Ovdje ćemo Inferno Tower. Da. Možda sam trebao balona desnu stranu sad odmah roku. Ali zapravo to i budemo napravili, ovdje ćemo ovako, balon, fire spirits. Ok, ovdje se executioner lokao nažalost na našu kulu. I tu dosta veliki damage, 1694 on nosi. Ali sad bar znamo što ima, da li ima on lavu, nisam siguran. Možda nisam trebao klon i ostaviti ga na ovom za Battlerem, ali budemo sad vidjeli, ovdje ćemo Witch. Malo nam lagira. Ovako ćemo. On ima tornado, ali nije ga stigao, ja mislim, iskoristiti. Ovdje ćemo Fire Spirit. I Fire Spirit rješavaju problem. Ovdje je stvarno solidan damage. Sad trebamo se samo paziti balona. Ali Inferno Tower još ima pol healtha, tako da to mislim da neće biti veliki neki problem. Ok, odlično. Ovdje ćemo staviti Tombstone. Ok. Nažalost sad nemam ništa drugo osim ovoga. Tu će balon, neće doći, odlično, balon nije došao do kule, ali bomba je, nažalost. Ovdje ćemo staviti balon. Ok, ovako ćemo ići. Ovako. Mislim da ovo solidno za sad. Tu ćemo vješticu staviti.
Ovo će biti isto jedan od zanimljivih mečeva, koliko već vidim. Ajde, klon. Da, ali on ima executionera i taj executioner nam totalno radi probleme u našoj obrani. Ićemo Fire Spirits. Ovako. Moramo napraviti nekakav dobar cycle. Ovdje sam vješticu bez veze. Ovo je 5 eliksira bez veze. Ovdje ćemo klon. Ovdje moram tombstone za executionera. Da li će se lokat balon? Jedan hit, dobro, 608. Ali ovdje sa lijeve strane nemoguće. 346. Da. Tu nam pada kula, nevjerojatno kako sam loše ovdje odigrao, well played, moram mu dati. Mislio sam da će executioner biti gotovo ovdje 336, ne mogu vjerovat. Ali da li možemo tri pobjede, to je sad stvarno pitanje. Opet Kinez, dobro, sad ćemo vidjeti šta će on reći. Loše sam odigrao ovdje obranu, mislio sam da će executioner, ne znam da li je to tamo bio Inferno Tower ili neki drugi, nisam i sam siguran, ali evo šteta. Ovdje imamo Nightwitch, dobro. Ovdje ćemo krenuti sa vješticom. Da li on ima Giant, Giant Loon Nightwitch? Nema, dobro. Ovdje ćemo Baby Dragon. Ok. Fire Spirit ćemo ovdje. Klon. Bravo, za klon. Ide dva Battle Rema. Dva Battle Rema su se konektala. Ovdje će biti odličan damage. Vještica radi na golemu. Baby Dragon radi na golemu. Tu će se raspuknuti golem. Solidna obrana, a brutalan stvarno napad. Ovo je stvarno dobro ispalo. Stvarno dobro. Nemam pritužbe za ovaj napad. Možda da sam ja sad još imam jedan klon ovdje, onda bi ga i roknuo. Ovdje će elektroviz, mi ćemo ponovo graditi naš push na desnoj strani, isti push ću napraviti. Možda je to ta kombinacija koja stvarno tjera protivnika zapravo da ne može ništa. Ali ovdje se on ne brani, zapravo ide on s eliksir pumpom, ja moram ovdje pod hitno napasti. Da vidimo šta će on napraviti. Ok, ovdje ćemo klonirati. Da, kakav damage, pogledajte ovo. Fantazija. Ovdje ćemo tombstone staviti, nećemo mu dati prostora, nadam se da će skeletoni riješiti eliksir pumpu, budu, baby dragon, pogledajte ovaj napad sa vješticom, još su ovdje kosturi, on definitivno manjka eliksira, tu padamo na 1500, 1400, 1000 mu pada kula, ja mislim da on ovdje stvarno nema mu pomoći. Ovdje ćemo ovako ići, vještica, balon, da, ja mislim da ovo gotovo. Ako se ne varam, preveliki push, odnosno ne push nego golem, jako skup, ovdje good game, jako skup golem, tako da iskoristili smo priliku i ovo je naša četvrta pobjeda. Da li možemo osvojiti, to je sada pitanje, ovdje ćemo 3, 4 od 6, jako teško, ali nikad se ne zna. Moje pogreške su bile jer sada ne igramo Double Elixir Draft sa nekim lošim igračima, nego jednostavno moje pogreške i stvarno se vidi gdje sam pogriješio. Ali jako, jako zanimljiv deck i preporučam ga. U svakom slučaju, da vidimo da li će ovdje ići Scalder. Neće, dobro. Hoće. Ajmo tu onda vješticu staviti. Ovdje ćemo Baby Dragon. I ovdje ćemo tombstone. Ne mogu vjerovati da se loko ovaj. Nevjerojatno. Ne mogu vjerovati da se loko balon, da je balon stigao, iako je Baby Dragon igrao veliku ulogu ovdje. E sad ovdje je problem šta ćemo mi napraviti. Ja ovdje ništa ne vidim osim balona kao izlaz, jer nemam obranu, vještica je mrela. Ajde, Doom, dobro, 946, još tu imamo. Ovdje ćemo vješticu staviti.
neće nam past kula, ali imat ćemo sada, ja mislim da ćemo imati solidan push, da, imat ćemo solidan push, pogotovo ako nabavimo 7 eliksira, ovdje ćemo battle ram, ovdje ćemo clone. Šteta što su se samo njih dvojica, da, loše, loše. I battle, znači battle ram, ne znam kako, valjda ih je Kosturijan dotaknuo i tu su ispali iz zone. Ali sad znamo šta on ima, tako da moramo se pripremiti jako dobro za sljedeći napad. Ovdje je thumbs up. Možemo mu thumbs up dati. Ovdje možda nisam trebao ništa odigrati, da. Ali dobro, ovdje ćemo baby dragon. Ja mislim da ovaj deck treba igrati isključivo sa jako dobrim, ovdje nisam, možda sam trebao inferno, tajbro, evo stavit ćemo inferno. Ovdje ćemo ovako ići, clone. Ok. Ovdje ćemo witch. Ono što ću napraviti jest push sa ovako. Mislim da neću stići battle ram. Ovo, fire spirits. Clone, da li ćemo stići? Ovdje je velik damage, ali mislim da mi kula ode ovdje desno. Ne mogu vjerovati, 1291. Dobro, nije loše, nije loše. Ima nade ipak. Ovdje ćemo Inferno Tower, ovdje ćemo vješticu. Dobro. 200 fullove vješticu, e sad, sad ili nikad. 258, dobro. Ovdje ćemo ovo, balon. Balon klonirati. Može. Kakva pobjeda, ljudi moji! Plači, sinko, plači, evo ti ga na... To ti je tak... Good game, evo ti ga! Kakva pobjeda, znači ovo je definitivno najbolja pobjeda koju sam imao definitivno u cijelom Clash Royale-u. Ponosi dika, znači ako izgubimo ovdje, definitivno ovaj video zaslužuje ovaj YouTube, kakva nevjerojatna pobjeda, nikad se nemojte predati, znači nikad, osim stvarno ako vidite da će vas 3 kraunat, ali ovo je bio definitivno najbolja obrana, s druge strane on je krivo odigrao Goblin Barrel, da je odigrao točno na desnu stranu, odnosno da je odigrao na sredinu, on je odigrao naprijed, i ja sam tu bacio Fire Spirit, sva sreća što sam ih ostavio, tako da fantastičan, fantastičan game. Idemo na našu zadnju, naš zadnji battle, da li smo osvojili ili ne, uopće nije bitno, ali ovo je brutalna, brutalna bitka. Znači, definitivno najbolja bitka u kojoj sam sada imao na Clash Royale. Ovdje će biti Giant Loon, Giant Loon, ok, Giant Loon, ovdje ćemo krenuti sa ovako, Inferno Tower ću ono postaviti. Ok, i Night Witch, dobro, ovdje ćemo ovo, možda nisam trebao odmah Giant Loon. Kako on već ima, on ima valjda Rage na ovom. Dobro. Ja mislim da on jako puno eliksira potrošio, ali nisam siguran. Mislim da ima sad obranu. A, nema, ima BC. Ne, odemo kula. Odlično za nas. Odlično za nas. Ovdje ćemo Tombstone. Vještica Šamara Night Witch. Vještica definitivno Šamara Night Witch. Imamo, možda imamo 6 pobjeda. Već sam onako malo... Daj klon. Ma možemo imati 6 pobjeda, kako ne bi mogli imati dupla vještica 869. Da li će ovo biti 3 crown? 593, 254, sad nemam s čim završiti, što je najveći problem ovdje, ali dobro, nema veze. Neću se sad žuriti, stvarno se neću žuriti, ali balon ćemo roknuti. Idemo s balonom.
da li se lik predao, nije. Ali ako balon dođe, ja mislim da je to good game. To je good game, definitivno. Kakvo razvaljivanje by Private Blaster, Chief Avatar, ali ova bitka, znači, brutalan challenge smo odigrali. Sreća, ne mogu reći da je sreća, znanje i neznanje protivnika definitivno se isplatilo. Ovdje imamo i našu legendarna kartica iz Balon Challenge-a. Nevjerojatno. Ovo je bolesno. Znači, ovo je definitivno najjači video koji sam ja napravio do sad. Po meni barem. Barem po meni. Ne znam kako je. Znači, toliko bolesne bitke, toliko dobrih bitki, toliko čak i dobrih poraza, moram priznati, jer u porazima sam bio dostojan, vidio sam svoje pogreške, ali sa druge strane imamo legendarnu karticu u Balon Challenge-u, a ta legendarna kartica bit će Secret Sparky. Najtić. Lava! Lavica! To, odlično. Lava Hound može ići na level 2, ali lava je odlična. Kartica je naravno koja nije više toliko u meti što se tiče challenge-a, ali što se tiče Balon Challenge-a svakako dobro došla. Ne znam da li ste vi dobili legendarnu. Ovo je fantazija, nisam očekivao, ali Lava Hound u ovom, ne znam šta da kažem, ovo je po meni najbolji challenge koji sam ja odigrao do sada. Idemo to staviti ovako. Balloon Challenge, GG, well played, stvarno svaka čast. Evo sad možete premotat i vidjeti s kojim dekom sam ja igrao ovdje. To je ekipa za ovu epizodu, ne znam šta da vam kažem, definitivno će biti duga epizoda, ali stvarno isplati se svake sekunde pogledati sve bitke, jer ovo je bila stvarno ludnica i ovo je bio stvarno odličan dek s kojim smo razvalili ovaj Balloon Challenge. To je to ekipa za ovu epizodu, do sljedeće epizode, zdravko!